večer. U godinu i pol izlazimo na treće izbore. Naporno je da, ali u demokraciji i nužno. Zato bi možda bilo najbolje da se na birališta odazovete u što većem broju. Poštovani gledatelji, lokalno biranje naša je prva tema. U nastavku o neprimjerenim pjesmama te o političkim predizbornim propovjedima na misama. Lana, ovi izbori lokalni koji su nam za tjedan dana, u odnosu na parlamentarne, oni su zapravo potpuno druga vrsta izbora. Pa na što bi građani trebali obratiti pozornost? Koje su karakteristike i razlike u tom načinu biranja za parlament i za lokalne gradonačelnike, načelnike, općine, skupštine i ostalo? Pa prije svega bi trebali obratiti pozornost na broj listića, jer će ih dobiti sigurno više nego što su ih dobili na parlamentarnim izborima. Na parlamentarnim izborima mi biramo izvršnu i zakonodavnu vlast koja kreira politike države. Na lokalnim izborima, jel svi znamo, biramo gradonačelnike, načelnike, župane, članove skupština i vijeća. Dakle, one koji će kreirati lokalne politike, politike gradova, županija, općina i tako dalje. I dok na parlamentarnim izborima, dakle, biramo stranku i preferencijalnim glasom jednu osobu. Na lokalnim izborima zapravo biramo ljude, biramo osobe koje se u određenom mjestu, gradu, općini, županiji, dakle, kandidiraju na mjesta gradonačelnika, načelnika, župana ili se kandidiraju za članove skupština i vijeća. Tako da će u najmanjem broju slučajeva biti 4 glasačka listića, a u najvećem tamo gdje imamo i manjine i do 7 glasačkih listića. A sve skupa 1232 vrste listića. No? Tako je, 1232 vrste listića, što je poprilično kompliciranije za dati tiskati Državnom izbornom povjerenstvu i sve zajedno 13.690.000 glasačkih listića u 576 jedinica, što je opet puno veći broj nego na parlamentarnim izborima. Ono što je meni bio zanimljiv podatak je da je svaki stoti birač ujedno i kandidat za neku od funkcije ili za člana nekog vijeća ili skupštine. To znači da će biti dobra izlaznost onda. Sigurno će ovi neki ići za sebe. I pa sad, to je kao nagradna igra. Svaki stoti na djecatelju. A pitanje izlaznosti je sad upitna. U Hrvatskoj imamo tu praksu nesretnu slabije izlaznosti koja da se sad fokusiram možda na ove lokalne izbore koji nam dolaze. Slabija izlaznost već po nekakvoj tradiciji najviše igra HDZ-u, koji bi i na ovim lokalnim izborima prema svim procjenama trebao osvojiti, to jest pobijediti u najviše općina i gradova, iz razloga što HDZ ima zapravo najstabilnije, najstraniranije, ajmo to tako reći, glasačko tijelo, mašineriju. Ja sam uspoređivala neke podatke, pa postoje razlike u podršci glasača prema njihovim kandidatima, no postoji jedna špranca kod HDZ-ovih birača, to je da oni u preko 50% slučajeva u pravilu znaju da će glasati za kandidata data stranke i prije izbora i u preko 20% slučajeva izlaze na izbore da bi pomogli pobijediti stranci. Tako da je, mislim, svi znamo da je HDZ sposoban na izbore izvući i zadnjeg svog birača i to je zapravo njegov... Misliš da to nisu predrasude, da je to istinita? Pa, mislim da to je istina i da tu HDZ jest u prednosti u odnosu na neke druge stranke, koje, pogotovo stranke koje su se novije pojavile, a kojima zapravo najviše šteti niska izlaznost na izborima. No, kao što sam rekla, prema svim podacima HDZ će imati najviše uspjeha, no s druge strane može doživjeti neke znatne poraze. Vukovar, Vukovarsko-srijemska županija, gubitak Vukovarsko-srijemske. Mislila sam te prognoze ostaviti za kraj ove teme, ali dobro, evo, ti si sad ispucala svoj. Pa dobro, ja bih samo kratko... Jesu to prognoze ili predviđanja ovo što ti govoriš? Pa to je ono što se, na čemu se baziraju, mislim,
ne mogu reći da vjerujem u ankete, jer ne vjerujem u potpunosti u ankete, ali u različite, dakle, ispitivanja, to su kako stvari stoje. Mislim, primjerice, ono što bi bila pobjeda za HDZ, pobjeda za poziciju gradonačelnika u Osijeku, on naprosto u svim anketama vodi u tolikom postotku da bi bilo čudno da ne pobjedi. Ali kad bi neke od ovih anketa ispale krive, onda bi bilo jasno da su agencije u potpunosti nesposobne, a s obzirom na postotak koji neki kandidati imaju odnosu na druge. Da ne ostanem samo na HDZ-u, čisto da kratko kažem i za neke druge. Ono što je zapravo meni osobno najzanimljivije, iako je fokus javnosti najčešće na gradonačelnicima i dakle tim funkcijama, ali ono što je zapravo najzanimljivije kod lokalnih izbora je ono što se događa kod formiranja skupština i vijeća, jer se zapravo tu događaju prave političke igre. I onda, ne znam, spomenula sam primjerice Vukovar i Vukovarsko-srijemsku županiju. Tu Domovinski pokret kao jedna od novih stranki koja se pojavila na desnom političkom spektru ima priliku zapravo tako reći odnijeti pobjedu, što bi za njih bio velik uspjeh. I onda ćemo u formiranju skupštine i vijeća vidjeti koliko će zapravo i HDZ i Domovinski pokret ostati autentični u tom smislu da njeguju antagonizam jedni prema drugima, odnosno da Domovinski pokret odluči ne ići u koaliciju sa HDZ-om jer ga stalno kritizira HDZ sa Domovinskim pokretom jer se ograđuje od radikalnije desnih stranaka. Ali u lokalnim izborima su te pred koalicije koje su inače čudne na parlamentarnim izborima se ne događaju. U lokalnim izborima je to najnormalnija stvar. U lokalnim izborima se događaju, dakle, te koalicije nakon samih izbora kada vi morate oformiti... Ma događaju se i prije na primjer, mi imamo situaciju da Most i Domovinski pokret u dosta izbornih jedinica izlaze zajedno. Pa evo, imamo u Osijeku njihovog kandidata za gradonačelnika. Tako je, zajednički kandidat Domovinskog pokreta. Ali imamo i slučaje gdje su HDZ i SDP u predkoaliciji već. Ali imamo zapravo se najzanimljivije, kažem, događa upravo kad se trebaju formirati skupštine, gdje nakon festivala demokracije u obliku izbora imamo prilike svjedočiti festivalu trgovine, jer primjerice možemo, ukoliko Tomašević osvoji poziciju gradonačelnika u gradu Zagrebu, što je izvjesno s obzirom na sve ankete, tomu ne znači puno ako možemo ne formira većinu u skupini. Ako oni ne mogu formirati većinu u skupini, neće biti prihvaćen proračun, pašće vlasti, morat ćemo ponoviti izbore. To ćemo nakon izbora komentirati. Matija, na što bi glasači, uopće birači, građani trebali obratiti pozornost kad izlaze na lokalne izbore, koji su stvarno nešto potpuno drugo od onoga što su parlamentarni ili predsjednički, ali ispada da to u Hrvatskoj se ne rade te razlike. Pa ponegdje se rade, ponegdje i ne. Ovisi i o razini, na nekim visokim razinama ili ovim u velikim jedinicama lokalne samouprave, dakle na razini grada Zagreba, na razini gradske skupštine, najvećih drugih gradova, samih gradonačelnika, ideologija igra važnu ulogu. Na ovim najlokalnijim, najmanjim razinama često se gledaju doista samo komunalna pitanja ili su ona u fokusu i u središtu. Ali čak i kada se u gradovima najviše govori o komunalnim pitanjima, i tu ideologija nerijetko vreba iz prikrajka. Imamo primjer, to je donekle laka meta, društvenim mrežama se širi isječak iz programa Tomislava Tomaševića, gdje piše o strukturalnim promjenama gradske infrastrukture kako bi bila prilagođenija istraživanjima o rodnoj neutralnosti i LGBTIQ politikama, što dakle na najplastičnijoj razini može dokazati isprepletenost tobože komunalnog i onoga ideološkog. Je li to bitno u gradskoj, u lokalnoj politici uopće? To ostaje na biračima da ne, ali da to prosude. Prvo, ja sam to vidio, ali prošto te prekidam. Ja nemam pojma što to znači. Riječ je o dosta abstraktnoj formulaciji, zato ima dozu humorističnosti. Pitala si što bi građani trebali gledati dok biraju i to je zapravo ključno pitanje. Još važnije je možda što oni doista i gledaju. Jer pri analiziranju političkih odnosa u Hrvatskoj nerijetko se polazi od pretpostavke da imamo
ideološki izgrađene skupine u Hrvatskoj koje onda biraju u skladu sa svojim preferencijama ili eventualno ne izlaze na izbore ako ih njihovi kandidati u tom trenutku razočaravaju zbog nekih svojih osobnih nedostataka. Međutim, čini mi se da bi točnije bilo reći da postoji ogroman dio biračkoga tijela koji je ideološki neprofiliran i neizgrađen i koji tako stihijski, skokovito ide od opcije do opcije, ovisno o nekim površnim uvidima, o tome koliko su podložni medijskim manipulacijama ili o osobnoj simpatičnosti. A što se tiče neizlaska na birališta, je li bi se možda situacija tu mogla popraviti da se jednog dana u Hrvatskoj donese nekakav zakon o, ne znam, elektroničnom dopisnom glasovanju? Znam da to je tehnički dosta komplicirano, ali dopisno možda nije. Je li bi se trebalo na neki način građanima ne narediti, nek sugerirati da ipak u što većem broju se izlazi, jer to je stvarno, to je prava demokracija? Moglo bi se, trebalo bi se. S jedne strane imamo ponegdje i demokratičnost, to je Lana navela, disciplinirano HDZ-ovo biračko tijelo. Ono je po nekim krajevima Hrvatske, primjerice kod Vrgorca, toliko disciplinirano da ih ni smrt ne može spriječiti u biranju svoje preferirane političke opcije. Dakle, trebalo bi doista to regulirati na svaki način. Možda i nalik nečemu o čemu smo malo prije se šalili, uvođenju nagradnih igara za svakog plaćanje, stotog ili tisuća. Plaćanje, kao što u Srbiji plaćaju za cijepljenje. Da, za svakoga ali, ko će mislim, pristupiti izborima. Mislim, to šalu na stranu, ali recimo sad problem ove situacije što dosta ljudi u izolaciji, bolesni su. Mislim, i postoji manjak legitimiteta. Dakle, izbori su legalni u Hrvatskoj, ali na prošlogodišnje parlamentarne izbore izašlo je manje od 50% svih birača. Dakle, to je legalna, ali pitanje je koliko je legitimna vlast. Ja taj ogroman dio građana koji ne izlazi na izbore i koji omogućuje zapravo opstanak starim strukturama i starim tradicionalnim strankama koje su dio ocvalog političkog establishmenta, taj ogroman dio njih koji ne izlaze na izbore nazivam političkim biračkim antitijelom koje epidemiološki rečeno kada bi se utjelovilo i kada bi izašlo na izbore bi se moglo ispostaviti ljekovitim kao što se pri cijepljenju ispostavlja ljekovitim to virusno antitijelo koje izlazi na izbore. Ali još bih samo jednu kratku napomenu nabacio o toj ideološkoj neprofiliranosti, neizgrađenosti ogromnog dijela hrvatskih birača. Recimo na razini grada Zagreba to najviše mogu iskoristiti primjerice Tomislav Tomašević koji gura u prvi plan svoj neposredni odnos s građanima i sliku koju su mediji stvorili o njemu kao tako gradskom dečku čiji stric je svećenik u Bosni i Hercegovini i tako dalje, s jedne strane, jer nisu svjesni dakle, cjelokupno ideološke pozadine koja stoji i uopće ideološke profilacije stranke Možemo, koja je dakle, lijevo progresivna. I s druge strane, tu prednost je kada se tek pojavio imao Miroslav Škoro, kao svima poznato i mnogima simpatično lice, zbog čega su mnogi mogli zanemariti ideološku podlogu njegove stranke i njegova ideološka nagnuća i jednostavno glasati za pojedinca. Ali od izbora do izbora ta prednost se topi i svaki pojedinac postaje sve stopljeniji sa ideologijom koja stoji iza njega. I kao što je to snašlo Škoru, snaći će i Tomaševića. Marijana, koliko su birači uopće zainteresirani za to što nam govore u predizbornim kampanjama i očekuju li oni od svojih kandidata koji pobjede da to ostvare što su obećali? Pa nažalost, kao što sam nekoliko puta govorila, političkom scenom dominira jedan cinizam i mislim da to mnoge građane odvraća od nekakvog iole entuzijastičnog i idealističkog koji bi trebao postojati. Određena doza idealizma treba postojati za demokraciju, dakle idealističkog pristupa i glasanju. I glasanje nije jedini dio kojim bi građani trebali mogli po svojim interesima i mogućnostima sudjelovati u političkom životu ako ćemo se zvati demokracija. Mislim da problemi s demokracijom nisu i da ideologija nije samo tamo gdje je i nije najviše tamo gdje je Matija vidi. Mislim da je ona vidljiva tamo kada se vidi u što se ulaže novac i koji interes stoji iza bilo čega. I sad dolazimo do jednog apsurda. Dakle, s jedne strane imamo sasvim ideologiju koja je opet anti-ideologija. Meni identitetska politika i lijeva i desna
kvazi ljeva, kvazi desna antiideologija, jer nitko ne stoji iza onoga. Dođemo do toga da se kršćanstvo mjeri godinom kad je neko kršten, što znači da uopće nije stvar u to u koje vrijednosti neko zastupa, u što stvarno vjeruje, nego je riječ o tome da je neko ispravnog porijekla, da se broje krvna zrnca i da niko nema da odgovori na to i da kaže da vrijednost čovjeka ne ovisi o krvnim zrncima, nego se još idu pravdati. To je prije Kosorica radila, da kažu da su ipak njihova krvna zrnca ispravna, a nisu ona da druga za koje su optužena. Dakle, idemo do dokazivanja identiteta. Ne samo da imamo apsurdnu identitetsku politiku iza koje ne stoji ništa u vrednostnom smislu, nego još imamo apsurd da se onda dokazuje da ste tog identiteta koji nema nikakav sadržaj. Dakle, to je neka antiideologija koja je, gdje je konkretan sadržaj vrijednosti za koje ćete vi stajati, zamijenjena razvrstavanjem na ove, na one, kome šta djed bio i slično. Dakle, tu nedostaje ideologije. A s druge strane, oni koji se hoće prikazati da se bave konkretnim pitanjima, ispadno smiješni, pa govore premjestit ćemo bankomat, napravit ćemo ovo, napravit, mislim, da idu na sasvim banalne stvari. A ideologije... Što se više prima kod birača? Pa, kako kod kojih birača? Mislim, rekla sam da postoji dosta i apatije. Mislim da birača najviše motivira direktni njihov interes. Kako potaknuti ove koji su apatični, ne izlaze? Biću cinična jer je situacija cinična. Potaknut će ih interes, konkretan interes. Najviše. Je ovo dobra ideja, ova Matina? Pa ne, ako ćemo potpuni cirkus, mislim da izbori u Splitu već dosta sliče na cirkus, pa ako ćemo potpuni cirkus, može. A to je opasno, mislim, toliko cirkusiranje i izvlačenje ozbiljnosti i ipak ozbiljne stvari, mislim da je opasno. A s druge strane, mislim da ljude najviše motivira to ako imaju nekog zaposlenog negdje, ako su sami zaposleni negdje, to je na nižim razinama moći, a to je niža razina umreženosti, ili ako imaju interesa, ne moraju biti zaposleni u gradskom nekom tijelu, nego ako imaju interesa kao vlasnici ili članovi obitelji ili suradnici nekih privatnih firmi koje opet ulaze u dilove sa javnim institucijama, jer korupcija se događa uvijek na dodiru privatnog javnog. Dobro, ispada po tome da na izbore izlaze samo oni koji posluju s gradom. Oni su najmotiviraniji i najdiscipliraniji. Dakle, može vama neki drugi posao ovisiti o članstvu u stranci, ali će vas zvati vaša stranka i provjeriti jeste li glasali, pogotovo ako je riječ o većim strankama. Dobro, možeš, strankama. Ne moraš stranci reći istinu. Pa postoje čak i prodaja i snimanje listića. Svaki užas zamislivi postoji. Ne kažem da nas dronovima snimaju. Ne, nego na mobitel slikaju, mislim, znamo kako je to izgledalo. Slikaju što? Glasački listić i pošalju svoje strane. Dobro, to su iznimne situacije. Da, ako je vaša stranka dovukla da glasate, vjerovatno ćete glasati za vašu stranku. Naravno, postoje ljudi koji su iziritirani određenim činjenicama u vlastitom mjestu postojanja. Negdje se prodaje nešto, neko zemljište po nekim čudnim modelima, ili se nešto nije obnovilo, ili se nešto treba obnoviti, ili je neko zainteresiran za neku vrlo konkretnu stvar. I postoje ljudi koji, i postoji donekle neke politike koje idu, predstavljaju ili makar glume da predstavljaju javni interes, i tu malo još idealizma vidim, ali se bojim, zapravo nije toliko da se bojim, bojim se da iza tog idealizma da će se ljudi razočarati, i čak se više bojim u tu razočaranost nego nego što se bojim možda same prevare. Uglavnom, situaciju vidim u smislu da se glumiš, da stojiš iza nekih ideala. Aha, ništa nema dostave. Da. Zapravo rekla bih da je problem što nemamo ideologiju, nego imamo ili gađanje identitetima ili krajnju banalizaciju, cirkusiranje, pretvaranje javne politike u cirkus. Petre, jesi li ti za popravljanje demokracije u smislu da se ljudima da se donesu prijedlozi i obveze da svi punoljetni građani, ili čak oni od 16 plus, kao mislim u Austriji, da na neki način moraju sudjelovati u toj časnoj dužnosti, jako, glasanju? Da, jako ko znam, u Nizozemskoj platite globu od 1000 eura ako ne izađete na izbore. Sad, ako sam u krivu, neka mi oproste, ali imam taj podatak. Misliš da je bolje platiti globe ili da država plaća ljudima da izlaze? Dobro, Nizozemska je relativno sređena, oni vjerojatno
Iako 1000 eura ni za njih nije mala globica, moramo reći, ali to je sad tako. Ja nisam za forsiranje da se izlazi na izbore zakonskom regulativom, premda je sasvim sigurno najbolje da svi izađu na izbore. Elektroničko ili dopisno? Pa to je, sigurno će se u jednom trenutku organizirati i takav način glasovanja. To je samo pitanje kada će netko najvišim ešalonima reći da je vrijeme da se na to pređe. To nije nikakav tehnički problem, to se da vrlo lako razriješiti. Dopisno ne možda baš nije, elektroničko, ne znam, nisam baš sigurna. Ali kažem, jednom kad oni krenu u taj posao, onda sigurno ga neće napraviti ofrlja da može glasovati netko iz Bangladeša. Postoje modeli, to su softveri koji se legalni su, oni se mogu nabaviti. To je, ma ne, znači, ne radi se o tome da će netko iz Bangladeša, da li će sva pokrivenost Hrvatske je li dovoljno dobra s internetom, to je jedno, e-glasanje. Ne, pa ja se slažem, to je e-glasanje. Pokriveno, ali svi imaju uređaje, pa zato sam rekao, građani, sustav, ne, zato sam rekao, jednom kada netko kaže spremni smo da krenemo u to, onda će to funkcionirati, ja sam siguran da će to funkcionirati. Kada će se to dogoditi, ne znam. Meni se čini da lokalni izbori u principu su važni za građane. Ja bih čak rekao da su za izravno ljude koji su u lokalnim sredinama, imaju probleme, nema struju, tamo negdje je neko stavio cijev od ne znam koliko cola, trebao je staviti od ne znam koliko, i to je jako važno za njih. Ja mislim da je meni bilo normalnije da izlaznost na lokalnima bude veća nego izlaznost na parlamentarnim izborima. Meni bi osobno bilo normalnije. Možda je bilo stimulus da sve bude proporcionalno što se tiče lokalnih izbora. Možda ovi neće davati na parlamentarne izbore, ali ipak to su ljudi iz lokalne sredine, svi se poznaju i možeš ga bez obzira, za ruka da ga sretneš na cesti. Da, bez obzira koje je stranke, a ipak ćeš tražiti da bude onaj koji ti se čini sposobniji. Meni se tako čini, ali ovo što si ti, Marijana, sa ovom ideologijom, to u prošloj emisiji kad mene nije bilo. Ideologija je nešto što ideju stavlja ispred čovjeka. To je najkraća definicija ideologije. I humanizam je ideologija. Nećemo sad u to ulaziti. Ali hoću reći, kada se tako nešto... To je najkraća definicija ideologije. Ovo što vi mislite... Ovo što vi ima mislite, razne definicije. Ja razumijem što vi podrazumijete pod ideologijom. Svaki to sistem je ideja. Ne, pa upravo to. Vi podrazumijevate pod ideologijom ono što je kolokvijalno čak akademski sustav ideja. Ja to prihvaćam, ali ideologija u negativnom smislu, kak si je ti sada i u pejorativnom smislu tu predstavljala povezivajući s identitetima, to je ono što stavlja ideju ispred čovjeka. Ovo što vidimo u programu od gospodina Tomaševića, ja pozivam gledatelje da mi se jave koji razumiju što to znači, da mi objasne što to znači, da će on napraviti parkove i staze koje će odgovarati potrebama LGTB zajednice. Kakvi su to parkovi, kakve su to staze? Evo, pozivam gledatelje da mi objasne što to znači. Ja to stvarno ne razumijem. Pa samo ako znaš ti objasniti, onda ćemo na to doći poslije. Da, jedan globalni rekurs, da kažem. Ali to, možda je to objašnjeno u nekim fusnotama. Moguće, lako ja pogledam još program, jer imao sam plan nakon što ćemo... Jesi uočio i u drugih kandidata neku takvu... Pa sigurno ima nešto, ima tamo pejorativnih stvarčica gdje se prelako razbacuju sa velikim pojmovima koji u principu tako stavljeni pejorativno ništa ne znače, ali to nekako više čuvam za nakon izbora da vidim. Aha, to ste rekli, ajde da vidim sad kako ćete to ostvariti. Ali čisto globalno gledam neki gornji rakurs, ima tu nekoliko momentuma, nekoliko trenutaka koji su zanimljivi. Prvo, predsjednik Republike, gospodin Milanović, je aktivno uključen u kampanju. To je presedan i to je vrlo negativno. Drugo, smrt gospodina Bandića, pokoj mu duši, je zatekla, čini se, i HDZ i SDP i sve ostale osim gospodina Tomaševića. Takav je moj dojam. Treće, gospodin Tomašević vrlo uspješno prikriva jedan komplot ideologije koje vuče iza sebe, jer on ne može. On je jednostavno umrežen u njegove političke strukture koje stoje iza njega. Jednostavno to im je u genetici, to je njihov genetički kod. On se toga neće moći tako lako riješiti. Tu sad je jedan pod naslov, tu ću se, neka mi ne zamjeri, tu ću se upotrijebiti, poslužit ću se alegorijski ili metaforično. Ti bolje znaš, Marijana, koja je tu
što je bolje za upotrebiti. Poslučio se sa njihovim nadimkom, ja koliko vidim kularski i ovako koliko vidim po novina, njega zovu Senf. Ja on se toliko napalio na da će dobiti, napalio namjerno koristim tu riječ, da će dobiti izbore u Zagrebu, gotovo kao hot dog. Ali ja se bojim da nakon što se sklopi skupština, bojim se da će ostati samo Senf. I onda će to ostati u povijesti zabilježeno kao Senfova pobjeda. To je Lana malo prije govorila pobjedu. Upravo o tom. Tako ja, to je ona, to je recimo vrlo važan trenutak, jer on može dobiti izbore i očito da ga ankete podržavaju i moguće, ovisno od ko će mu biti u drugom krugu. Na to može on kasnije doći. Ali on sigurno neće dobiti skupštinu. A to znači da je bez veze osvojio mandat gradonačelnika, on neće moći provesti ništa. To je preferencijalno, će on kao da je na predsjedničkim izborima. Osim ako ovi skupštinari se na neki način, ne znam na koji način, dogovore, dobro, podržat ćemo ga i davat ćemo mu zeleno svjetlo za one programe i projekte koji su dobri, a ovo ostalo ćemo sad dolazimo do tih postizbornih koalicija. Ne, samo još da kažem, ima još nekoliko drugih tih momentuma koji su vrlo zanimljivi. Recimo ima ovi iz HSS-a, oni su krenuli klaunovski, ne želim nikog ovdje uvrediti, ali onakve budalaštine koje se događaju u Splitu, neću sada imenovati, to je ispod bilo kakve razine. To je sramota jednostavno. To je klasika za Split. To je sramota. Lana, onda možda ima, bolje. Da, onda ima tamo još mali momentić, još jedan mali momentumić. Recimo ima ljudi koji lupetaju očite nebuloze. Jedan je u Čakovcu u Međimurskoj županiji izašao i rekao je Međimurje može biti neovisno od Hrvatske. Ja gledam i ne vjerujem. Neovisno misleći da oni Međimurje ima, ne znam, struju može, ne znam, ovo može, poljoprivreda. Pa o čemu vi, gospodine, pričate? Pa to je nebuloza, ne možete tako nešto reći. Drugo, imate gospodina, kako se zove, mislim, Filipović u Rijeci, to je SDP-ov kandidat, mislim da je. Da. On je objasnio da je gospodin Budimir Lončar vrh diplomacije. Ali čije? Jugoslavenske? Nije sigurno hrvatske diplomacije. Znači, mi imamo tu toliki jedan čušpajs koji se isprepliče, a građani traže jednostavnu stvar. Gledajte ljudi, ja ovdje trebam asfalt, ovdje trebam most, ovdje trebam vrtić. Ne zanima me kakav je bio gospodin Budimir Lončar kao diplomat. Posebice kad je u Australiji bio pa se metak pao s neba pa pogodio ovoga u čelo, što je vrlo zanimljivo. Tako da tu nismo nekako, imam osjećaj da gubimo tu nekakvu vjerodostojnost. I druga je, i treći, zadnji moment koji ću spomenuti, to se jednostavno mora spomenuti, ja vjerujem da će sad jedan dio gledatelja se naljutiti na mene, ali meni nije jasno zapravo što točno gospodin Škoro želi. On je tražio biti predsjednik, nije uspio. Tražio biti premijer, nije uspio. Sad traži biti gradonačelnik grada Zagreba. Je li on u utrci za osvajanje HDZ-a ili u utrci za osvajanje mjesta u gradu Zagrebu? To što SDP i HDZ očito nisu dovoljno spremni za zagrebačku scenu, to je drugi problem. Ali jednostavno je tako. Ne vidim ja koja je povezivost sa lokalnim izborima. Možda Škoro se kandidira na svaku funkciju, pa možda uspije na jednoj proći ili skupija kandidatura. Zato kažem koja je, znači, moramo, to je ono što isto i Matija rekao. Moramo nekako na neki način biti iskreni i onda reći ovo je ovo moja konačna želja, ali sada to imamo tu jedan eroziju, jednu, ti si ja nazivaš cinizmom, ja bih rekao nezrelost politička koja se primjećuje. Ne bih rekla nezrelost, možda i cinizam. Možda i prezrelost. Da, može to, biti... to je jedna kriza demokracije. Da. Čini mi se da je unatrag nekoliko desetljeća da su ljudi više stajali, kakve god bile te ideje, da se ipak više stajalo iza ideja koje su se zastupale, da se ide prema jednoj dekadenciji i sveopćem cinizmu, da je jasno da je ono što se govori u javnosti predstava i show, da iza toga ne stoji ništa, da je jasno da ljudima da imaju određene interese ili kao privatnici u suradnji s javnim sektorom ili niže rangirani zaposlenici javnog sektora i da prevladava apatija zbog toga. Ali možda samo Lana da objasni ono što sam ja pitao građane da me nazovu. Da mi objasni. Da, pa nisam sigurna odnosi li se na to jer nisam to popratila, ali kada inače pričamo o takvim politikama vezano uz rodnu ravnopravnost LGBT osobe, radi se o tome da ćete vi imati situacije, to se događalo, mislim da je jedan od eksperimenata napravljen u Austriji na parkingu nekog trgovačkog lanca,
to mogu biti parkovi i tako dalje, imate situaciju da ako pojačate rasvjetu, komunalnu rasvjetu, da imate manje napada na žene, LGBT osobe i tako dalje i da se oni u tom prostoru onda, pošto je rasvjetljenija, nije mračno, osjećaju sigurno. Ma dobro, on se obraća... Iako to nije u skladu sa zelenom politikom, jer onda... Da, viš troši više. Pa to je ideologija koja on vuče. Ali on se obraća svojim potencijalnim biračima koji su možda onda... Oni razumiju šta mi je razumiju. To je mi on podržavati tu zajednicu. Hoću još samo reći da ne smijemo bježati od činjenice. Mislim, ovo što ste vas dvije rekli da se sakriva nekakva ideologija, mislim da nitko ne sakriva ideologiju. Što više stavljaju je baš kao prednji plan. U prednji plan svi stavljaju svoju ideologiju i kad pročitamo programe, ja sam čitala programe svih većih stranaka na ovim izborima, mislim, listala, nisam ih čitala jer imaju 150 do 200 stranica svaki. Oni su jako konkretni i jako ideološki. O čemu se radi? Ne možemo odvajati ideologiju i konkretno pitanje, jer vama od ideologije ovisi kako ćete riješiti konkretno pitanje. Dakle, pitanje rješavanja infrastrukture grada Zagreba vam ovisi o tome da li ste vi prije svega liberalni kapitalist, pa ćete tražiti najbolje rješenje na tržištu ili zagovarate nekakve zelene, obnovljive ili politike, državu. Pa ćete gledati kako da to bude što održivije. Tu je bitno pitanje dostupnosti javnog prostora. Koliko uopće imamo javnog prostora, koliko se stavlja i privatizira i stavlja u komercijalne svrhe. A da ne govorimo o socijalnim politikama vezanim za javni prevoz, za komunalije i sl. Matija. Pa ovo što je Marijana govorila o cinizmu koji je zavladao kako globalnom, tako i hrvatskom politikom, upravo to je preduvjet pojave ovih novih, uvjetno rečeno, lijevih i desnih stranaka kao što su Možemo, Domovinski pokret i Most, jer postao je i donekle narod svjestan da etablirane političke stranke u Hrvatskoj projiciraju sliku nekakve svoje ideologiziranosti i skupa vrijednosti iza kojih ništa ne stoji. I to je preduvjet krize u koju je SDP već duboko zašao, a HDZ još ne u potpunosti. Čini mi se uglavnom zato što je i neka vrsta kadrovske krize ili krize ljudstva također obuhvatila hrvatsku političku scenu. To vidimo i po kandidatima i još na predsjedničkim izborima prije godinu i pol dana kada je, dakle, u nedostatku svježih lica iz naftalina iščupan Zoran Milanović i tu tezu dodatno potvrđuje činjenica da je on i pobjedio na tim izborima. To vidimo i sada. Uskrisuju neka stara lica kao Vesna Škare-Ožbolt. Dakle, nedostaje novih ljudi, ja ih barem ne vidim među ovim u javnosti prisutnim imenima, koja možemo vidjeti kao neke nove vođe ili pomodno rečeno lidere tih stranaka. Dakle, ali nakon, to si u pravu. Nakon odlaska, dobar dio si u pravu. Nakon što jednom elokventni Plenković siđe sa HDZ-ovoga trona, ta stranka će se, barem sudeći prema onome što sada vidimo, naći u nezgodnoj situaciji u kojoj se dolaskom Davora Bernardića našao SDP. Dakle, imali ljudi koji mogu održati tu razinu barem privida vlastite kompetencije, uspješnosti i bivanja Elokventus uspješnim u verbalnom nadmetanju sa neistomišljenicima. Pa učili se u politici na pogreškama ili... Ne, to možda, a to je recimo, a to nije sad pitanje za emisiju, ali ja se slažem s tim jer to je pitanje HDZ-a nakon gospodina Plenkovića. To je vrlo zanimljivo pitanje. To se ja 100% ali slažem. HDZ ova mladež je izrazito brojna, izrazito aktivna. Mislim, svi znaju da sam ja, da ja vječito kritiziram HDZ i da to nije moja opcija, to ne krijem, ali i na listama za odbore i tako dalje imate jako, jako puno mladih ljudi. Problem možda je pitanje sa novim kadrovima, više pitanje nekakvih manjih sredina, jer mi na ovim izborima ćemo imati 5 gradova i 66 općina gdje će pobijediti osoba sa samo jednim glasom zato što nema protu kandidata. I to su sve mahom manje sredine, gdje dakle imate samo jednog jedinog kandidata. Ali kad su u pitanju malo veće sredine i stranke, oni imaju i svoje mladeži. Ja mislim da baš unatrag zadnjih par godina svjedočimo novim licima u političkoj sferi koja zapravo donekle i doprinose tom polaganom, ali neću reći sigurnom, jer ništa nije sigurno u politici, ali polaganom razbijanju duopola HDZ
SDP i dakle te nove stranke koje ipak dovlače neka nova lica. Pa ima, ali primjetljiv je recimo ovaj kadrovski problem, meni se isto čini da je primjetljiv. Recimo, sad mi ne možemo tu ništa posebno, jedino što znamo su priče iz kuluarske priče zašto gospodin Vanđelić se povukao, HDZ onda u drž ne daj pošto poto izvukao gospodina Filipovića. A i on je nestranačko lice. Ali HDZ je računao sa Bandićem. Ne, okej, okay, da. Je... Pa kažem, oni su i SDP i HDZ, oni su, zapravo svi oni su u Zagrebu iznenađeni smrću gospodina Bandića, pokojnu duši. Znači, to je sad taj problem koji se javlja. Ali vidim ja koliko, mislim ja ovako koliko sam... Ima tu i od ovih igrača koji možda bi nešto mogli odigrati, ima nerealnih zahtjeva prema strankama. Recimo, traže da sve na listi, da samo oni odlučuju. Pa to nijedna stranka si ne može dozvoliti. Morate biti realistički, politički realist. Ili onda idemo na preferencijalno glasovanje i problem je riješen. Ali samo da se dotaknemo ovoga tijela, glasačkog tijela koji ne izlazi na izbore. Meni je to, moram priznati, velika tera inkognita, jedna velika nepoznanica. Ti si, Matija, rekao, načelno ti ja mogu to prihvatiti da bi to bilo ljekovito za politički sustav da odjedanput svi izađu. Načelno utjelovljenje biračkog antitijela. Da, načelno ti ja to prihvaćam. Ali to ne mora nužno značiti ništa, jer ako oni ne znaju što žele, oni će jednostavno nekakvu Gaussovu krivulju, opet će najviše glasova otići. HDZ je spreman, zato ima najbolju infrastrukturu. To jednom kad ćemo pričati o drugim pitanjima, duboka država Jugoslavije, vamo. To možemo objasniti. Ta infrastruktura pretvara zapravo u parazitsko tijelo pa koje postaje država u državi. Pa to sam ja htio reći. Tu je taj problem gdje oni teško to provjetravaju, jer to vam je mala zatvorena sredina u kojoj radna mjesta ovise glavni poslodavac i dugo još vremena će tamo ostati država. Kad kažem država, mislim i na centralnu državu i na lokalnu državu. Tamo nećete imati veliku tvrtku koja će zaposliti od 1000 ljudi koji tamo žive 350. Nego će ih zaposliti nekakvo načalstvo, nekakvo, ne znam, groblje lokalno i ne znam, ceste. I to je sad taj isto problem s kojima mi tu baratamo. Mi imamo stvar da ljudi koji imaju stranke koje imaju dobre ozbiljne infrastrukture, HDZ ima, zato je naslijedio, to ćemo drugi put objašnjavati, SDP je nešto što je začuvao iz bivšeg sustava, ovi ostali nisu uspjeli jednostavno to izgraditi. I to vam je to. I onda imate ovi koji su nezainteresirani za glasovanje i ja sad, ako ih uključimo na glasuju, nisam siguran što bi se dogodilo. To je vrlo velika nepotreba. To je povezano s onim o čemu sam također govorio, o neizgrađenosti političko-ideološkoj tog biračkog tijela koji zapravo ne razumije što su njihovi interesi. Isti problem imamo i u zemljama zapadnim, dakle nije nešto što je specifično za nas. I onda ova figura da će mladi ljudi to riješiti mi je promašena zato što su mladi ljudi nisu po tom pitanju različiti od starih ljudi. To je stvar strukturni problem i ovo što je Petar rekao, dakle stvar je da su ljudi motivirani zapošljavanjem, ali s time što ne mislim da je opet rješenje u više kapitalizma, jer i velike firme i uopće privatni sektor u Hrvatskoj je navezan, ali ili vani, uvijek to je iluzija govoriti da je politika i javni sektor da su odvojeni od privatnog sektora i to privatni sektor ostvaruje svoje interese kroz politiku i mislim da je uzrok krize upravo to što nemamo stvarnu političku borbu koja bi bila imala stvarnu ekonomsku bazu gdje bi se s jedne strane borili za prava većine, a s druge strane bi oni koji su uvijek imali moć, oni koji imaju vlasništvo zgrču i sve, u sve manjem broju ruku, su prostavili svoj interes otvoreno interesu većine, odnosno nemamo autentičnu ljevicu, nego imamo bijeg političke moći u privatne ruke i cirkus i cinizam koji vlada. I ne samo Hrvatskoj, trampizam. Demokracija zato ne ima sad laganih ovako trzeca. Ne bih rekao lagano. To je pitanje krize liberalne demokracije. Koje treba opozicija da bi mogla. Gdje ljudi ne izlaze na izbore zato što naprosto ne vjeruju da tim činom se stvari zbilja mogu promijeniti. Dakle, izgubili su vjeru u sustav. Kada bi oni vjerovali da tim činom se može nešto promijeniti, oni bi izašli na izbore. Vrhunac krize demokratske u Hrvatskoj čini mi se očituje u činjenici da je zapravo pitanje možemo li još uvijek govoriti o duopolu koji je Lana spomenula, HDZ-a i SDP-a, jer SDP je posrnula stranka.
ovi izbori će ga možda ostaviti na čelu samo Rijeke od ovih najvećih hrvatskih gradova. Da, oni su rekli Rijeka će i dalje biti crvena i slobodna. Doduše neće ni HDZ previše, čini se, po anketama prosperirati. Dakle, grad Zagreb bismo ovdje mogli tumačiti kao neku vrstu generalne probe za ono što će se na nacionalnoj razini odvijati u idućih nekoliko godina ideološki. Koliko će se tu dobro moći snaći ove nadiruće opcije. Pa nakon opcije. Toliko Bandićevih mandata Zagreb čeka stvarno velika promjena. Pa možda ne. Ja mislim s obzirom na broj ljudi koji su umreženi sa nasljednicima Bandića i sa javnim institucijama zaposlenih, da je to nemoguće promijeniti. Da svak ko dođe, makar imao najbolje namjere da to mijenja, taj ekonomski sistem privatnog i javnog u Zagrebu, da neće moći čak ali, i da hoće. Bandićevština se čak jedna rečenica samo lako može preobraziti zapravo po principu neke druge ideologije u nešto što je u formi drukčije, ali u sadržaju isto. Dakle, za Bandićeve vladavine imali smo stupiće na cestama preblizu spojene kako bi ih bilo što više, a sada možemo imati previše, ne znam... Staza razno raznih. Pa recimo, bilo čega. Previše... Pa dobro, previše, to ćemo vidjeti što će biti. Samo da kažem što je... Solarnih da. Ćelija. Nisam siguran koliko smo svi svjesni toga. Nama sada, ako se dosta dobro organiziramo, Brisel je prerezao jedan dosta dobar kolač, komadić kolača. Sredstava. Da, i ako se mi dobro organiziramo, to će u velike ovisiti spretnost i brzina i uspješnost ostvarivanja toga o lokalnoj samoupravi. Župani će tu recimo biti vrlo važne figure. Naravno da će to ići preko centralne države, ali bez obzira na to, župani će tu imati veliku ulogu, a onda će ići prema dolje. I zato je vrlo važno na lokalnim izborima imati te kvalitetne ljude koji neće zalaziti u izlete, nemoralne izlete. I to je prva stvar. I druga stvar, tu će se trebati apsolutno zanemariti bilo kakve stranačke dresove kod implementacije tog novca. A to je prilično dobar novac. I to, kažem ponovo, župani bi tu trebali imati veliki udio onoga na terenu s provođenjem. I to je bitno da oni znaju da imamo ljude na funkcijama koji znaju povlačiti novce iz EU projekata i da znaju raditi evropske projekte, ali bi zaokružila priču s ovom važnošću dolaska nekih novih stranaka i razbijanja duopola o kojem svi pričamo i činjenici da te neke nove stranke za njih će uspjeh biti i sam ulazak u predstavništvo nekakvih skupštine i vijeća što će dobiti svoje predstavnike. I to je zapravo jako dobra pozicija da u sljedeće 3 godine koliko nećemo imati izbore, a do 2024. kad imamo i parlamentarne i predsjedničke. Hoćemo li odahnuti malo? Super izbor. Pa, mi ćemo odahnuti, ali strankama je to prilika da s obzirom na ove rezultate dobre ili loše izbora, zapravo grade svoje infrastrukture, bez čega neće moći zapravo postići neke veće uspjehe dalje na izborima, grade svoje politike i rade to na način da uvjere birače da na sljedeće izbore izađu u većem broju. Dobro, evo ono što još možemo samo dodati, znači 16. svibnja uzmite svoje maske, svoju plavu kemijsku olovku, sredstvo za dezinfekciju i svi na izbore, to jedino... Spakirajte ideologiju. Da, to je jedino bitno, a mi cijenjeni gledatelji prelazimo na našu sljedeću temu. Matija, pjesme i propovjedi. Znači, sada je već dosta dugo u upotrebi pametni telefon s kamerom, a razno razne pjesme koje su se pjevale i nekad i danas se sada puno lakše snime, iz arhive se izvlače po potrebi kad nekome odgovara i pojavljuju se u javnosti na mrežama, na internetu. Kako ti komentiraš tu stalni problem hrvatski sa neprimjerenim pjesmama? Pa one se danas upotrebljavaju kao sredstvo delegitimacije političkih figura ili u javnosti općenito prisutnih osobnosti. Dakle, kao jedna mrlja iz prošlosti koja može srušiti sve ono što je neka osoba u međuvremenu postigla ili izgradila. U tom smislu riječ je o prljavom triku, nečistoj igri.
srodno je sa globalnim fenomenima i kulturom otkazivanja o kojoj smo govorili prije nekoliko epizoda. I riječ je o nečemu što naravno može baciti dodatno svjetlo na pojedinog kandidata, na političku ličnost i slično. Međutim, u jednoj eri senzacionalizma, banalizacije i svođenja čovjeka samo na jednu odrednicu njegova identiteta, upravo takve lako zapaljive zgode, poput epizoda sa nezgodnim pjesmama ili bilo čime iz prošlosti, dakle lako mogu biti zloupotrijebljene u političkom kontekstu. Dobro, to su jedna vrsta primjena tih pjesama. A što misliš o ovom pjevanju koje se dogodio nedavno u Borovom selu, gdje su, ne znam, skupina... To je druga vrsta ne predizbornog pjevanja. Dakle, naravno, pjesma je izvorno po sebi umjetnost, lako može postati i sredstvo mržnje i ona se također može, nju se također može zloupotrijebiti. Ali ne trebamo previše obazrivo tome pristupati. Recimo, strah me da ćemo doći u fazu u kojoj nećemo više moći, u kojoj ćemo demonizirati Žaka Houdeka što je pjevao Nije lako Bubamarinom muškarcu, jer pjesma potiče... Seksistička je u svojoj srži, odnosno stereotipizira muškarce kao one koji obljubljuju više žena, koje su objektivizirane na razine potpune istosti, ne može ih se razlikovati, nego on mora kroz intimni čin prepoznavati svoju maru. Ponekad u tome ima i žanrovske uvjetovanosti. Recimo, imamo repera Zizija koji je snimio pjesmu sa Škorom da bi onda poslije brojne njegove politički nekorektne pjesme izbile pod svjetla reflektora. Ona jesu odraz ideologije koja je PR-ovski loše kombinirana sa onim što Škoro želi postići na ovim izborima. Međutim, one su donekle uvjetovane i duhom vremena i poetikom koju on upotrebljava. Dakle, kao što su nekoć postojali Petrarka i petrarkistički pjesnici koji su svi potpuno istim simbolima i potpuno jednakom metaforikom pjevali o svojim gospama, tako danas reper Zizi pjeva kako plodi mame po remizi. Dakle, to je također jedna žanrovska uvjetovanost. Da, kao što su prije govorili, ne bi idealizirala to vrijeme, ali petrarkizam je idealizirao ženu, a rep obično žene svodi, reći pristojni izraz, na prostitutke koje sve gdje se spolni odnos koristi kao sredstvo ponižavanja žena, a kroz ponižavanje žena muškaraca koji bi trebali biti manji muškarci. Niste tu peka slušali očito. Općenite erozije morala, da. Ne bi rekao da je erozija morala, da je prije bilo jako moralno, da je sad manje moralno. Hvala. Stvar je tome da... Preformulirat ću. Erozija ideala. Ono što se nekoć pojmalo kao ideal, danas je ideal usklađen sa niskošću ljudske narave. Ali ta vrsta korištenja, dakle, seksualnosti, zlorabljenja da bi se kroz ponižavalo ženu i kroz ponižavanje žene ponižavalo druge muškarce da bi se sebe uzdiglo, ima dugu tradiciju sržije mizogine ideologije i postojalo je od kad imamo pisanu kulturu. I oprosti, samo ti se s jednom napomenom ću se ubaciti. Zapravo je to često paradoks suvremenog feminizma, da, kojeg ti nisi pripadnica tog ogranka, da se neka vrsta ženskog, klasična feminizma, da se neka vrsta ženskog oslobođenja želi pronaći upravo kroz vlastitu objektivizaciju i hiperseksualizaciju. Slažim, a što se nerijetko ne kritički slavi po masovnim medijima. Samo sam htjela reći da umjetnost, ne vjerujem u neku larpulartističku autonomiju umjetnosti, a ovdje smo na području propagande, a ne samo umjetnosti. Vrlo često ste estetska sredstva koriste u propagandne svrhe, isto kao što umjetnost može biti svjesno i namjerno angažirana više ili manje, ili može kriti svoju angažiranost iza prividne neangažiranosti. I tu i ljevica i desnica imaju kvazi ljevica, kvazi desnica, su jedne i drugi svoje paradokse, gdje Škoro i različiti ljudi na desnici nemaju problema sa, dakle, predstavljat će se identitetski kao kršćani ili kao tradicionalisti, a neće se ponašati ni malo viteški, nego će vrlo rado sudjelovati i u raznim zabavama gdje se na taj način zlorabe žene ili će koristiti taj diskurs. A ovdje još više isplivalo, niko zapravo nije spomenuo tretman žena u repu, nego više nacistička
obilježja, antisemitska obilježja i slično. I ne bih baš to toliko relativizirala da je pjesma Bubamari i Bubamarcu jednako problematična ili neproblematična kao korištenje. Ali nije nam uopće ta pjesma bila povod za ovu temu, ja tako da trošimo vrijeme na tu pjesmu. Petar, što ti misliš o ovim pjesmama koje veličaju postupke iz totalitarnih nekih sustava kojima smo se mi zapravo ogradili, ali evo neki ih i dalje pjevaju i pjevat će se očito i nadalje. Ma gledajte sada ljudi, ja nikada nisam zagovarao nikakve zabrane oko takve stvari ništa. Tu se radi koji je cilj čovjeka koji to radi. Ako mu je cilj neprihvatljiv, onda ga treba kazniti, ako je to propisano zakonom. Znači, ako on netko ode tamo i nekakvom, recimo, ajde, ići ću skroz u apsolutni, totalni kliše nekakvom Srbinu i pjeva tamo nešto što će ga uvrediti, to ne može biti prihvatljivo. Ako si to on doma pjeva na svojoj domaćoj zabavi gdje slavi ne znam što, da onda rođendan, nek pazi koga snima i kog je pozvao. Evo, ja ću vam dati jedan, možemo krenuti od Ubojstvo kralja. U Makedoniji postoji narodna pjesma koja veliča ubojstvo kralja i to se pjevalo u Makedoniji, nije se moglo zaustaviti. To su oni pjevali za vrijeme kad je Makedonija bila okupirana od strane kraljevskog režima. Oni to nisu mogli zaustaviti. Komunisti su zaustavili. Ali trik je u tome kako ćete vi ljudima zabraniti. On doma pjeva na svoj zabavi. Ali ako vi odete sada vređati nekog Židova tamo, nekakve gluposti raditi, homoseksualca, ne možete to raditi. Vi doma si možete pjevati što god želite. Ali u javnosti? Ovo što se sad dogodilo u Borovom selu, jel tamo se dogodilo? Da. Ja mislim da je to neprihvatljivo. Znači, tu treba razdvajati stvari. Mi nismo nekako, čini mi se, u javnosti sposobni razdvojiti stvari. Bol koji neke ljude tjera, izgubili su nekoga u ratu, ne znam što im se dogodilo, protjeralo iz Bosne, stavljali ih u logore, tamo imaju sina koji je pokopan u Mitrovici, pokozna gdje nitko ne zna, Beograd zna protokole, neće ih dati. Onda jedino što on jadničak može napraviti taj ventil da ode tamo u Borovom selu nekom koji nema veze s tim da mu pjeva. Nije. Čekaj, to je jedino što može napraviti. Čekaj. Jer ima ljude koji imaju istu sudbinu, a to ne ali rade. Čekaj, znači, moraš razumijevati sve. Ako ja razumijem sve ljude, onda probaj i ti razumijeti. Da razumije sve ljude. Slažem se, ali to nije jedino što može napraviti. Znači, od ovoga što sam sada rekao, većina je toga bila osuda. Moraš razumijeti i ovoga čovjeka koji to radi. On to sasvim sigurno nije napravio zato da nekoga tamo negdje ubije. To je nekakav tip bijesa koji se iskalio u nekakvom pogrešnom ali što, trenutku. Ali, ja sam protiv toga, dogodi to se lančana reakcija i tko zna kako bi to pa sve skupa to, završilo. Pa upravo to, ljudi ne razmišlja. Onda će oni izvadit će snimke gdje sadašnji srpski patrijarh pjevao četničke pjesme. Ajmo sad skroz to ogoliti do kraja. Ja ne vidim u čem je problem da Srbi pjevaju četničke pjesme. Znači, problem je to što ako će oni doći u Hrvatsku pjevati četničke pjesme s razlogom da nam dođu uzeti komadić zemlje za ne znam što. Ako si oni u Srbiji pjevaju četničke pjesme, nek si pjevaju, to su njihove pjesme. U čem je problem? Zašto Hrvati ne bi pjevali? Medijska prezentacija je problematična. Da. Ja mislim da je problem koliko i kući, i simboličkoj kući, i domovine kao kući pjevati pjesme koje veličaju ubijanje. Mislim, i jedan i Petar i Matija zastupaju da je etika važna svugdje, a ne samo što pokazujemo u javnosti. Dakle, uopće širenje takvih ideja, estetizacija takvih ideja da je u redu ubijati ljude. Čekaj, ali to ne, to ja mislim da se loše. Ne razumijem. Ajmo raščistiti to do kraja. To je uvijek loše. Ne možete slati policiju svugdje, čekaj, ali je loše. Mislim da se ne razumijem do kraja. Ajmo raščistiti to do kraja. Znači, ja ovdje ne govorim vrijednosno. Ja govorim na na razini onoga što se događa i kako ljudi duševno odgovaraju na neke stvari. Njemu je to ventil i taj ventil ima i ovih koji to koriste u krajnje loših namjera, tipa da stvarno nekog eliminiraju. Ima i takvih, ne? To ja ne kažem. Znači, to je nekakav tip ventila koji bi ja ljudima u svojim njihovim domaćim okruženjima ostavljao. Ja nisam za zabrane. Sve zabrane će imati kontraefekt. Ovo u Borovom svijelu je djelomično, vjerojatno, reakcija na dosta tih reagiranja po novinama. Eto, Plenkovićev HDZ koalira sa SDSS-om od gospodina Pupovca. Pa so what, to se ta koalicija još od gospodina Sanadera potaknuo je pokojni predsjednik Tuđman. I u čemu vi priznači, tu se prezentiraju stvari potpuno pogrešno. Zato ja te ljude, skroz na najnižoj razini, ovo kad kažem najnižoj razini, nevrijednosno, na najnižoj razini te društvene ljestvice, kada naprave nešto tako, ja tu moram priznati imam razumijevanje. Ono u Borovom sjelu
to treba procesurati, nema nikakve priče. Doma čovjek ne znači samo jer me političari ne smiju to. Jer me Marijana imamo spomenula. Još 5 minuta do političari nikad. Marijana spomenula, da. Dakle, ma slažem se naravno o nužnosti univerzalnosti etike, dakle pojedine pjesme eksplicitno, pojedine implicitno veličaju nasilje i destrukciju, to treba ubijanje promatrati ljudi, od slučaja do slučaja, neke eksplicitno, neke implicitno. Mislim da je uvijek pogrešno pjevati takve pjesme, ali da činjenica da je netko jednom pogriješio prije 20 godina ne bi trebala delegitimirati potpuno reputaciju te osobe u njegovoj današnjoj. Da, ja vjerujem u pokajanje i ispriku, ako su iskreni. To, na tom tragu smo da svi isto. Ne? Ja sam mišljenja ovako općenito da ne postoji kontekst koji može opravdati fašizam, šovinizam i slično. Kad sam rekla nije jedini način, ja razumijem da ti tražiš razlog zašto netko nešto radi. Međutim, postoji drugi način. Mi imamo primjere gdje primjerice u Bosni i Hercegovini imamo veterane, zajedno Srbi, Bošnjaci i Hrvati, veterani zajedno posjećuje spomen područje, rade na izgradnji mira, a ne pjevaju okolo pjesme za klati i ubijati. No, odmaknula bi se od ove teme i od pjesme i ja bi se zapravo fokusirala na ovaj drugi dio teme naše druge na teme, a to je pitanje propovjedi, s obzirom da sam teologinja, ne mogu se na to ne osvrnuti. I tu imamo svake godine kad su izbori se desi tako neka situacija gdje imamo problem, gdje sa oltara čujemo prijedloge za koga treba glasati, a za koga nipošto se ne bi kao Hrvat i katolik smjelo glasati. I ja želim upozoriti da se tu radi o zloporabi duhovnog autoriteta i desakralizaciji samog crkvenog prostora, što je izrazito problematično. Svaki svećenik svoja politička uvjerenja može pokazati na izborima, no vjernici u crkvu vrlo različitih političkih uvjerenja dolaze kako bi čuli radosnu vijest evanđelja na susret s Bogom, na Euharistiju i zbilja ne trebaju slušati različite političke pamflete. Htjela bih još samo napomenuti da politička teologija postoji. Njen program je deprivatizacija religije i njen cilj je razvoj javnih i društvenih posljedica kršćanske poruke. Ali tu se radi o aktivnom djelovanju koje je posljedica kršćanskih vrijednosti, a ne aktivnoj politizaciji religije u kojoj religija postaje nekakva metafizika države u službi opravdanja određenih političkih opcija ili poredaka. Petra? Da, ja bih se složio s ovim. Ja držim i smatram, mene to jako smeta, bilo kakav politički govor iz propovjedaonice, to jednostavno nije dopušteno. Znači, ono spretan svećenik, a pod spretan ovdje mislim duhovan, ne samo duševan, ne smislimo mi duševni, a duhovan biti treba it takes some time for to. Zato, znači, taj duhovan svećenik, probleme koje vidi u društvu, koji su na razini neprepoznavanja grijeha, on to može objasniti na duhovan način bez da spominje SDP, HDZ, domovinski pokret, ne znam koga. To samo znači da je on slabo duhovno opremljen svećenik koji je to napravi. Ja recimo, otvoreno ću reći. Kada... Molim te skrati, ali moraju samo i oni nešto reći. Kada poglavar Makedonske crkve pošalje ovaj poslanicu, i to naravno se čita po crkvama. Ona ima dva dijela uglavnom. Jedan je duhovni, taj je savršen. Ovi drugi se odnosi na neke probleme u društvima. Taj ponekad obiluje nebulozama. Ja to uopće ne slušam, moram priznati. To je Matija, tako. Kratko, molim te. Kratko. Konkretna propovijed koja je da, inspirirala ovu temu. Patera Gerbica više se ogriješila zapravo o crkvu nego o državu, jer dužnost crkve progovarati je i o stvarima u društvu. Dakle, nije problematično iz perspektive države što se on dotaknuo političkih tema, jer one su sastavni dio društva, on je o tome dužan govoriti. Problematičan je samo kontekst u kojem se to dogodilo, homilija, koja po kanonskim pravilnicima, dakle, treba biti posvećena duhovnim apsolutno temama. Ne, ja mislim da je problem da se na javnoj televiziji negira nadređenost države u pravnom smislu
crkvi i da se crkva u pravnom smislu stavlja kao neka institucija koja može biti iznad država. Ta propovjed je bila uživo u programu ne, uživo. Ne, nije, i, ne mislim da je kriv HRT. Ne mislim da je kriv HRT. A, ta, moram ja izbog HRT-a reći. Bilo je uživo, HRT se ogradio kao što jasno, se i mi ograđujemo od vaših mišljenja jasno ovdje. Jasno da to nije stav HRT-a. Uživo televizija je nešto vrlo ozbiljno. Ja sam za veću dozu sekularnosti u kojoj će biti potpuno odvojene država od crkve, pa će onda crkva moći komentirati. Ne prekidam ovo zbog bilo toga što ste spomenuli javnu televiziju. Ovo je isteklo naših 60 minuta. Poštovani gledatelji, peti dan je na multimedijskoj platformi HRT-ite, na službenom YouTube kanalu HRT-a. Srdačan pozdrav i doviđenja do petka.